Dobar vam dan, poštovani gledatelji, u još jednoj emisiji Život uživo. Dobrodošli na valove, kako bismo rekli, Mreže TV. Četvrta emisija, ovoga tjedna smo počeli i nadam se da ste dosta toga zanimljivog vidjeli i da ćete vidjeti u našim sljedećim emisijama Života uživo. Evo što smo za danas pripremili. U gostima glazbena legenda Miro Ungar. Ivan Zak najavljuje koncert u Areni Zagreb. Uživo se javljamo sa Zvjezdarnice Zagreb. Iz Splita s promocije časopisa The Split Mind. Iz Zadra vam donosimo Tuna Sushi and Wine Festival. Pogledajte ured modernog doba. Sad ili nikad, draga, da, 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 poslušaj srca glas, još ovaj čas. Ako želiš da me ljubiš, neka noćas bude to, kad se čuju mandoline, a zvijezdan je svog. Ako nešto želiš reći, neka noćas bude to, jer bi noćas tvoje riječi mogle vrijediti bar za sto. Sad ili nikad, draga, da, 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 poslušaj srca glas, još ovaj čas. Dobar dan još jednom u emisiji Život uživo. Evo, nadam se da ste prepoznali našu legendu hrvatske estrade. Gospodin Miro Ungar je s nama. Dobar vam dan. Dobar dan. Kako ste mi? Odlično. Hvala Bogu, malo je toplije sada, ali je vlaga neka i tako niski tlak. Malo djeluje to. Počeli ste vi već pričati o tim stvarima. Ja sam mislio da vas to uopće ne tišti. A čujte, godine su tu. Godine su tu. Jako ste dugo na sceni. Nećemo reći s koliko godina ste krenuli, ni koliko vam je sad. Rećemo samo da je to bila 1956. godina. Kada sam prvi put zapjevao javno. I ove godine će znači biti 60 godina djelovanja. Da, 60 Genijalno. Godina moje karijere proslavit ću uskoro, i to 9.4. u kazalištu Komedija s jednim velikim obljetničkim koncertom gdje ću imati krasne goste i gdje će me pratiti jazz orkestar Hrvatske radiotelevizije. Veselimo se toj glazbenoj poslastici, ali ići ćemo mi malo u povijest na prvu od tih 60 godina, kada ste prvi put nastupili sa vašim sastavom 4M, je li tako? Tako je, to je bilo 56. godine. Ja sam zapravo moju obljetnicu mogao slaviti krajem prošle godine, ali zbog raznih okolnosti smo to malo odgodili. Bio je to mjesec studeni 56. kada smo prvi puta javno nastupili na nekakvom natječaju za pjevače u glazbenom zavodu u Gundulićevoj ulici. I tamo smo osvojili prvo mjesto, odmah smo postali, kako bi se reklo, priča grada. I brzo je išla ta naša karijera u ono vrijeme kad nije bilo takvih sastava. Mi smo bili zbilja pioniri te nekakve estrade i možemo Negdje reći... sam pročitao da ste kao prvi hrvatski boy band bili zapravo, jel? Pa da. Nešto u tom stanu. Ako uzmemo da su boy bandovi ti vokalni sastavi koji se ne prate sami, kao Beatlesi koji su se pjevali su i pratili su se. Aha. A mi smo bili čisto vokalna grupa. Danas takve grupe nazivaju boy band. Jel? Tako da smo mi bili preteča svih boy bandova. Evo, vidjeli smo sada sliku tog vašeg sastava 4M. Upravo prva slika uopće. Možemo spomenuti, evo, ta tri člana, sigurno legendarna. Da, da, Ivica Krajač, Željko Ružić Muki i Branko Marušić Medo. Vi ste se tih godina bavili zapravo aktivno i sportom, ako se ne varam, jel da? Tu je bilo i skijanje
i čini mi se vaterpolo ili nešto slično. Je, istina je. Dobro ste informirani. Ja sam bio vrlo aktivan športaš u tim godinama i taj sport sam morao, nažalost, napustiti zbog obaveza, jer smo mi vrlo brzo nakon prvog tog nastupa, već 1.1.57. dobili prvu gažu profesionalnu u zagrebačkom varijeteu i pjevali smo za honorar. Cijeli mjesec siječanj 57. i mogu reći da je to zapravo pravi start bio te profesionalne karijere. Nastavit ćemo sa tom profesionalnom karijerom, ali mi slikom i glasom idemo u Split, dragi gledatelji, na jedno javljanje uživo. Tamo nas očekuje kolega Hari. Riječ je naravno o jednom časopisu, studentskom časopisu, ali za književnost, koji već ima više desetljetnu ili barem desetljetnu tradiciju. No više o tome zna zapravo moj kolega. Dobar dan, slušamo se i čujemo se i vidimo se. Dobar dan, Branko, pozdrav iz Splita vama i vašem gledatelju i pozdrav naravno svim gledateljima Mreže TV i njihove emisije Život u živom. Nalazimo se u splitskoj infozoni, to je jedan klub koji je legendaran sam po sebi i sve ono što se ovdje događa bi zaslužilo nekoliko velikih emisija koje mi imamo sada, međutim danas nismo tu da bi govorili o infozoni. Govorit ćemo o časopisu, kao što ste rekli, časopis se zove The Split Mind i ne, u njemu nećete naći golišave fotografije, nećete naći šund, nećete naći najnovije nešto što se događalo s Majom Šuput ili nekom drugom našom zvijezdom. Naći ćete književnost i poeziju i samim time to je jedan časopis koji je poseban upravo i zbog toga što ga najčešće pišu i uređuju studenti iz Splitskog filozofskog fakulteta. Pa pozdravljam glavnu urednicu tog časopisa, gospođu Ivanu Šetu. Jesam li dobro rekao? Šeput, tako je, Šeput. Rekao sam ovo Maja Šuput, pa mi je to Šeput sad malo zasmetalo. Evo za početak, dakle, ovaj časopis je po mnogo čemu poseban. Zašto se zove The Split Mind i koja ideja stoji iza ovog časopisa? Pa Split Mind je zapravo igra riječi, a nastao je na odsjeku za anglistiku Filozofskog fakulteta još 2004. godine. I koja je ideja, kako ste došli do ideje, zapravo niste vi tada još bili, ali kako se došlo do ideje da se uopće osnuje jedan takav časopis, s obzirom da znamo da kultura baš najbolje i ne prodaje časopis? Tako, dakle, časopis je nastao u suradnji studenata i profesora. To su bili profesori Melanija Marušić, Brian Willems i Simon Ryle, koji su u suradnji jer je bila potreba za časopisom za književnost, jer u Splitu tada nije postao biti nijedan takav studentski časopis i još uvijek je jedini. Što je to što čitatelji mogu pročitati u tom časopisu? Pa u prvom dijelu časopisa je poezija, a u drugom dijelu časopisa je proza i na kraju imamo još jedan prijevod. Koliko je teško zapravo naći, animirati studente da uopće pišu, da se bave poezijom i kreativnim pisanjem? Pa studenti dosta i pišu, međutim najčešće je problem da su dosta sramežljivi i boje se objaviti svoje radove. Kako ih onda motivirate? A motiviramo ih na razne načine, tako da ih pozivamo da pišu za naš časopis, objavljamo dakle natječaje tijekom godine na koje se oni mogu prijaviti. Evo, ovo je 14. broj, što to znači? Je li to 14. broj svih vremena, 14. broj ove godine, kako to funkcionira? Dakle, prvi broj izašao 2004. godine, kroz par godina izlazilo je čak po dva broja svake godine, međutim sad je samo jedan broj godišnje. Na koji se način financirate? Dobivamo sredstva od sveučilišta, dakle preko studentskog zbora. I za kraj, što mogu naši gledatelji pročitati u novom Split Mind? Pa evo, od autora teško izvojiti nekog autora, ali evo, na primjer, moje omiljene autorice u ovom dijelu su Manja Šegrt i Ivana Čagalj. I dakle, pjesme, priče? Tako je, pjesme, kratke priče, prijevodi. Kažete, imate tiraž od nekih 250 primjeraka, da li se to prodaje, dijeli, na koji način to funkcionira? Ove godine smo imali čak 300 primjeraka, časopis je besplatan, dakle, tko god dan zađe na promociju infozonu može uzeti svoj besplatni primjerak. Gospođo Šepu, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, evo, ovo je bio prvi dio našeg javljanja. U drugom dijelu našeg javljanja također ćemo biti ovdje u infozoni, međutim s nama će biti jedna pjesnikinja koja je zapravo objavila u ovom Split Mindu. Pričat ćemo malo o poeziji, o književnosti, o mladima po tom pitanju danas u Hrvatskoj, a kako sam načuo, čućemo jednu pjesmu. Branko. Hvala ti, Hari. Bio to Hari Kočić i Dejan Bubić iz Splita. Javili su se dakle sa promocije jednog prekrasnog studentskog časopisa. Sa mnom je u studiju gospodin Miro Ungar. Mi smo stali na varijeteu, početcima 4M, je li tako? Da, varijete, današnji Kerempuh, je bio nekako glavno mjesto gdje su se odigravali koncerti, gdje su mnogi pjevači iz onog vremena imali svoje prve nastupe.
Tako smo i mi, nakon glazbenog zavoda, što sam spomenuo, nastupili i u varijeteu i tu je bio taj takozvani prvi pljesak, jel da, odakle su mnogi startali u to vrijeme. Mi smo, međutim, pucali na inozemstvo, moram vrlo reći. Vrlo brzo ste išli, ali tako, je, sa 4M u inozemstvo. Mi smo shvatili da je ta naša domaća tu scena premala za nas. Imali smo veći apetit. I onda smo već 58. godine otišli na dvomjesečno gostovanje u Beč, a 59. godine u siječnju smo krenuli ne znajući koliko dugo ćemo ostati, ali ostali smo 2 godine pune u Europi. Dakle, krenuli smo u Njemačku i praktički niste bili doma, ili tako? 2 godine se nismo uopće vraćali. Vraćali. Jer čujte, u ono vrijeme nije lako bilo izaći iz zemlje. Mm-hmm. I mi smo bili još vojni obveznici, nismo oslužili vojsku, tako da smo jedva dobili nekakve vize po nekim vezama, garantna pisma i svašta. I onda smo otišli, onda smo rekli, ne idemo sad natrag u Zagreb, ali hvala Bogu imali smo posla i 2 godine smo putovali Švedska, Finska, Belgija, Engleska, imali smo zbilja snažnu, veliku internacionalnu karijeru. Onda smo se vratili. Znači, vi ste zapravo bili neka preteča onih Šveđana, poslije su bili svi mogući Šveđani, ali zapravo s područja bivše države, ne znam koliko iz Hrvatske, ali mi sad pričamo o Hrvatskoj, dosta je bilo tih internacionalnih i zvijezda. Da. Znamo i za vaš pseudonim, jel tako? Pa ja sam poslije nastavio moju solističku karijeru, da, također u inozemstvu. Sve to prošli, i zapravo ja sam moju solističku karijeru započeo čak u inozemstvu, kad sam nakon 10 godina kvarteta se skrasio u Parizu. Ovdje vidimo Tim Twinkleberry. Ja? Tim Twinkleberry je bilo moje umjetničko ime, pseudonim, koji su mi tamo nadjenuli, protiv moje volje zapravo, ali eto, imali su oni neke svoje razloge. I tada sam u Parizu snimio prvu ploču kao solist. Tek onda nakon toga sam snimio prvu ploču kod nas u Hrvatskoj. Znači, internacionalna zvijezda prvo. Da. Evo ovdje imamo i neke od naslovnica tih LP-a, je li tako, ili singlica? Je. To su moje singlice su to bile. Mm-hmm. Tim Twinkleberry, evo, tu je jedan duet sa Terezom. U ono vrijeme smo živjeli zajedno tamo u Parizu. Bile su to Noćas i lijepa ljubav je tu na francuskom, Goodbye America, Anangaranga, moj veliki hit, koji je čak na Radio Luksemburgu se vrtio, to je ona tamo. Dakle, imao sam tih 6 ploča koje su snimljene naravno na francuskom jeziku. Mm-hmm. I sa tim sam onda startao dalje. Iz Pariza sam krenuo u zapadnu Njemačku, u istočnu Njemačku, pa u Rusiju, bivši Sovjetski savez. Da. Čak sam pročitao da ste negdje imali nedavno, možda to već prošlo i par godina, ali nedavno u zadnje vrijeme i koncert bivših zvijezda DDR-a, je li tako? Je. Bio je to jedan lijepi koncert, nostalgični, da, gdje su došli mnogi pjevači, nas oko 6-7 nas je bilo, iz tih zemalja koje su onda bile iza željezne zavjese, recimo tamo negdje 70-ih, 80-ih godina, znači iz Mađarske, Češke, Poljske i tako dalje. Ali vidimo ovdje da ste zapravo, evo sad smo prikazali i Čile. Da, da ste prešli imate baru, kako bi se mi rekli to ovako. To je već 71. godina. Aha. Kada sam osvojio na festivalu u Viña del Mar u Čileu prvo mjesto sa pjesmom koja je kod nas bila vrlo popularna u tih godina, 71. 2. 3. Svatko mora imat nekog. A ta pjesma je uspjela na međunarodnom planu i to je bio moj prvi veliki uspjeh međunarodni na festivalima. Ja sam dosta pjevao na tim festivalima, osvajao čak nagrade na tim festivalima. Pokazat ćemo to u sljedećem razgovoru i reći ćete mi koje su, ali zapravo je isto tako jako zanimljivo da sam na YouTube-u
našao preko 20, ali baš preko 20 stranica, znači puta 20 raznih snimki vaših izvedbi, skladbi, albuma, zajedničkih. Tako da toga ima jedno čitavo more. Ma ima puno na YouTube. Koliko otprilike pjesama ili koncerata? Imate li neke brojke u tom principu? Koncerata teško je reći, nisam nikad zbrajao to. Znam da sam u Rusiji samo bio 19 puta i svaki put po 2 mjeseca. I sad na svakoj toj turneji sam recimo 60 koncerata puta 1200 koncerata samo u Rusiji. Nevjerojatno. Sam napravio kroz te godine. Ali koliko sam pjesama snimio na ploče, pa cirka 250. Sigurno. Da. Impozantna brojka. I to na raznim jezicima. Ja sam snimio ploču na njemačkom, na talijanskom, na francuskom nekoliko, jel da? I tako da zapravo... I na hrvatskom. Pazite, u ono vrijeme sam ja ciljao na jednu internacionalnu karijeru, što mi je djelomice i uspjelo, ali nisam se mogao raskomadati. Moja domaća karijera ovdje je trpila zbog tih mojih čestih odlazaka na gostovanja u inozemstvo. O festivalima i još odlazcima u inozemstvo uskoro, a mi sada idemo, poštovani gledatelji, uživo u nebo, ja mislim. Očekuje nas tamo Nina Ćorić. Nina, dobra ti večer. Mislim da ti negdje gledaš u zvijezde, ako se ne varam. Zlatko, hvala ti što smo doveli na jedno od najromantičnijih mjesta u gradu Zagrebu. Ako još uvijek netko ne zna točnu lokaciju, imat će dovoljno vremena da prepozna. Ja ću dotle pročitati dio teksta sa otvorenja Zvjezdarnice Zagrebačke iz 1903. godine. Nina, nažalost, imamo malih tehničkih problema. Mi te prekrasno vidimo, prekrasna si i za tebe prekrasna pozadina, ali ne čujemo te jako dobro. Otklonit ćemo to, a kratko ćemo se vratiti u razgovor sa našim gostom. Gospodin Miro Ungar je ovdje. Spomenuli ste mnogobrojne festivale i mnogobrojne nagrade. Evo, jedan od festivala ovdje, ako ćemo uspjeti prikazati, to je jedan izuzetno već stari mene, plakat, da. Ali za vas vrlo, vrlo značajan, vrlo, vrlo, vrlo bitan. Evo, možemo ga malo secirati, kako bi mi to rekli. Poznamo, čuli smo nešto o Midemu. Midem je tržište međunarodno diskografa koje se svake godine odigrava u Kanu, i to u siječnju. I s kim ste tamo nastupali? Ja sam ovdje, evo, 21. januara siječnja nastupao na... Koje godine? 68. Ispričavamo se, dobro. To je početak moje solističke karijere u Francuskoj, gdje kao Tim Twinkleberry nastupam uz Julia Iglesiasa, Jimmy Cliffa, Mike Brandt, velika francuska zvijezda, Christian Anders, velika njemačka zvijezda, Muslim Magomayev, ruska zvijezda, Claude Rogers, Wallace Collection. Nekako mi se čini da su te zvijezde više bile povezanije nego danas. Je li to istina? Pa, teško mi je reći. Danas, ja imam prijatelja koji su ostali dalje moji prijatelji po svijetu, koji, jer smo se sretali, i sve je nekako išlo internacionalno. Danas imam dojam da se naši pjevači puno teže probijaju u svijet. Ja znam da je bilo nekoliko pokušaja vrlo dobrih i talentiranih pjevača, ali su ta vrata inozemstva sve teže. Ali rijetko vidim danas na festivalima, da nastupaju iz nekih podijeljenih blokova. Znači, da je neko iz, kao što je bilo ovdje na ovome, iz Francuske, iz Rusije, iz Amerike, od svukud na jednom festivalu. To je danas nekakva mala rijetkost. Osim ako je riječ o Euroviziji ili ovako nekakvom festivalu, koje je festival televizija. Da, da to tako kažemo. Je, to je istina. Ali mi imamo ovdje još jednu poslasticu, što je vama isto je tako vrlo značajno i bitno. Da, to je bilo 70. godine, UNICEF-ov gala u Lozani. Da. Gdje smo nastupali, evo, Tereza i ja, među svim mogućim poznatim zvijezdama filma i pjevačkim zvijezdama koje su u ono vrijeme kotirale. Mi smo bili predstavnici,
one države, dakle Jugoslavije, na velikom UNICEF-ovom gala koji je prenosila televizija cijele Europe i kod nas se to vidjelo. Možda niste to večer bili doma. To je bilo 70. Ja te večer, baš nisam bio sigurno doma. Rođen sam početkom 72. Tako da, vidite. Nažalost, djelujem možda starije, ali ne, nisam toliko... Ne. Ja nisam, šalimo se malo, ovdje smo nisam gledao na izgled na godine. Pomislio sam, htio sam biti duhovit, ali zaista... Šalimo se malo, šalimo se, uživamo, uživamo. Vi tada niste, znači, bili ni rođen. Da, tako je. Nisam bio u dnevnom boraku, nisam imao priliku ovo gledati, ali sigurno je to negdje zabilježeno. Nastavit ćemo sa ovim prekrasnim vašim uspomenama, da. A i sa brakovima. Evo, vidjeli smo ovdje s Terezom kako ste bili i tako dalje. Nećemo o tome puno, ali malo budemo. Evo, poštovani gledatelji, polako se bliži ovaj dio razgovora sa gospodinom Mirom Ugarom kraju. Mi idemo sada malo na reklame, odmorit ćemo se, popit ćemo čašu vode i onda opet se vraćamo u studio. I dalje ste u emisiji Život uživo. Uživamo ovdje sa našim gostom Mirom Ugarom, ali idemo kratko do Nine Ćorić, naše današnje reporterke, moje kolegice drage. Negdje sam je poslao, čini mi se, prema nebu. Nadam se da nije predaleko odletjela i da se sada dobro ne samo vidimo, nego i čujemo. Nina, dobra ti večer. Ili dobar dan još uvijek? Dobar ti dan i dobro nam nebo noćno, jer ne znam da li si najavio ranije, imali smo malih problema u komunikaciji. Inače ti i ja imamo komunikacijskih problema kad ti mene negdje pošalješ pa ja tebe, ali danas nemamo jer si me poslao na zvjezdarnicu. Htjela sam pročitati na početku jedan tekst na koji sam naišla iz 1903. godine, koji me dirnuo zato što i 114 godina nakon Zagrebačka zvjezdarnica i dan danas u biti ispunjava svoju svrhu. Pročitat ću samo jedan dio, znači, koji je u biti na govoru izrekao Oton Kučera, prvi upravitelj zvjezdarnice. Kaže: našem astronomijskom observatoriju dvojaka je svrha. Da prema svim instrumentalnim sredstvima i radnim silama doprinosi napredovanju nauke same, i da navlastito u hrvatskoj inteligenciji i mladosti širi rezultate ove najuzvišenije, najljepše i najsavršenije nauke prirodne. A zašto je astronomija najuzvišenija, najljepša i najsavršenija znanost, zna moj sugovornik, to je stručni suradnik Zagrebačke zvjezdarnice, Darije Maričić. Dobro vam večer. Dobro večer, dobrodošli na zvjezdarnicu. Hvala. Evo, kao što je Kučera rekao, znači, astronomija je uistinu jedna od najljepših i najsavršenijih znanosti, možda zato što se miješa u sve ostale znanosti, čak i u teologiju i društvene znanosti. Znači, ona prožima sve to skupa, ali zapravo mi nismo ništa drugo nego mali svemirci koji živimo u svemiru, odnosno na jednoj maloj planeti Zemlji koja kruži oko Sunce. Možemo li to mi Sunce vidjeti nekako, recimo, znam da imate dobru suradnju sa observatorijem na Hvaru. Pa kako ne, ovako. U ove dvije rečenice što je Oton Kučera rekao, znači, sažeto je sami bit zvjezdarnice i postojanje jednog observatorija, tako i našeg. I danas, naravno, astronomija se malo promijenila, tako da ne samo da imamo dvije svrhe, imamo možda 4-5 svrha ili 4-5 vrsta djelatnosti. Smo tako, jedna od najznačajnijih je izdavaštvo, gdje osim sporadičnih izdanja imamo kontinuirano izdavanje dva časopisa s astronomskom tematikom, Čovjek i svemir i bolid. Imamo spektar popularnih aktivnosti, zatim imamo vrlo jaku edukaciju. Evo, izdvojit ću, ako za ljubitelje, osobito najmlađe, ili bilo ko, ako ste ljubitelj astronomije, možete doći na zvjezdarnicu i pratiti naše radionice, opće napredne tečajeve. A tako, recimo, i srijedom imamo predavanja javnog tipa, moram naglasiti da je sve to besplatno na zvjezdarnici, koje drže studenti, ljubitelji astronomije ili eminentni stručnjaci iz Hrvatske i inozemstva, sa vrlo zanimljivim temama, onima što se zapravo trenutno događa, što je trenutno zanimljivo u astronomiji. Pardon, ali ja bi voljela da mi malo odemo na ono mjesto gdje klinci najradije dolaze. Da. Znate da mi je ovo prvi put u zvjezdarnici? Ma, da, da.
Evo, pa se, znači u Zagrebu čak postoje dvije, a u Hrvatskoj nekoliko zvjezdarnica gdje se može otići. Zvjezdarnice vam se dijele na zvjezdarnice znanstvenog tipa, znači one koji imaju znanstvene teleskope gdje su sofisticirane kamere pozadini pa ne možete direktno gledati kroz njih, ili recimo ove gdje se možemo reći motriteljske, gdje slobodno možete doći i uživo kroz teleskop gledati zapravo što se to vidi na noćnom nebu. Hvala vam lijepa. Nećemo sve otkriti našim gledateljima, to ne bi bila fora. Ostanite s nama, javit ćemo se još jedan puta, ovaj puta možda i sa teleskopom u ruci. Zlatko. Super, Nina, evo, baš prekrasno. Ne znam, si uspjela pogledati šta ili još uvijek preveliki dan, kako bi se rekla. Iznenađenje. Dobro, to ćemo vidjeti onda u sljedećem tvojem javljanju. Sa mnom je u studiju gospodin Miro Ungar. Još jednom dobro nam došli. Nadam se da i dalje se osjećate ugodno kao i na početku emisije. Odlično, tako? Ja bi ovdje mogao svaki dan doći. Hvala vam lijepa. Evo, rekli ste za vrijeme ovog priloga oni o zvijezdama, mi o zvijezdama. Je, oni o zvijezdama. Zvijezda stvarno dobrog dijela Azije, Europe, a na kraju naravno i svoje zemlje, naše zemlje. Bili smo spominjali u nekom trenutku malo i vašu športsku karijeru, nismo s njom nastavili, ali da se sad samo dotaknemo kratko. Znači, aktivno ste igrali i... Je, igrao sam vaterpolo, skijao sam aktivno, natjecao sam se u skijanju, bio sam peti u Hrvatskoj u spustu 58. godine. Međutim, vaterpolo sam igrao puno. Čak bi moglo se reći da sam bio golgeter, igrao sam za Zagrebački Naprijed, to je današnji Medveščak. I moji dečki iz kvarteta, dvojica su također igrali sa mnom. Tako da smo bili jako sportski navudreni, kako bi rekli mi u Zagrebu. A tenis mi je sad glavni sport u zadnjih 20 godina. Igram ga puno, čak sam igrao za reprezentaciju Hrvatske u veteranskoj kategoriji. Bilo je prvenstvo svijeta u Umagu ove godine, ovog ljeta, i ja sam igrao u kategoriji 75+ za Hrvatsku. Odlično. A mi ćemo sad kratko stati, idemo iz Umaga u Zadar, poštovani gledatelji. Tamo će se ovih dana naći svi ljubitelji sušija. Naime, otvara se jedan super festival tuna, Sushi and Wine Fest. Vidjet ćemo šta nam je kolega Damir Granić pripremio iz Zadra. Izložbom pod nazivom Jedan dan u izlovu tune fotografa Danijela Kolege započeo je treći po redu Tuna Sushi and Wine Festival. S obzirom da imam temu izlov tuna, a tuna je glavna nit cijelog Tuna Sushi Festivala, pozvali su me, ja sam pristao, to je to. To je izlov, jedan dan, jedno jutro izlova na farmi Kali Tune. Evo. Kada su fotografije nastale i koliko je bilo kompleksno samo fotografiranje? Pa, fotografije su nastale prije 5 godina, čini mi se 5 ili 6 godina. Pa nije, to je sve rađeno u jednom jutru, sve napravljeno. Ima nekih 50-ak fotografija, ovdje je izlaženo nekih 25. Tuna Sushi and Wine Festival najveća je manifestacija u Hrvatskoj kojom se promovira japanska kultura. Stoga je u organizaciji ovog jedinstvenog događaja uključeno i japansko veleposlanstvo u Hrvatskoj. There is a huge capacity to improve the relations. And first priority. Mnogo je otvorenih mogućnosti kako bi se pojačali dobri odnosi između Japana i Hrvatske. Primarni cilj je dovesti japanske turiste u Hrvatsku, što će se putem ovog festivala u budućnosti i postići. Symbolic event is necessary. Važnost samog festivala prepoznali su i u Ministarstvu turizma. Ova manifestacija je nešto zbog čega će turisti dolaziti u Zadar. Je znak da će se turistička sezona iz godine u godinu, a već ove praktički se spaja svih 12 mjeseci. Ova manifestacija, slične manifestacije su ono što Hrvatska se pozicionira na karti svijeta i Europe u turističkom smislu. Hrvatska je hit na Mediteranu, Hrvatska je hit u Europi i svijetu. U ovom trenutku bilježimo sjajne rezultate bukiranja gostiju za turističku sezonu, naročito i ova županija, naravno, i županiju jučer Splitsko-dalmatinsku koju sam posjetio. Svugdje je booking, mogu reći, dvoznamenkast na svim tržištima praktički. Cilj same manifestacije u zimskim mjesecima produljiti zadarsku turističku sezonu.
Tuna Sushi and Wine Festival je zapravo već treću godinu za redom se događa u našem gradu i on zapravo polako prerasta u jednu tradiciju. Svakako da bi se postigla ta karakteristika tradicije, treba će proći još neko vrijeme i da bi se svi potencijali zapravo ovakve jedne manifestacije mogli valorizirati u pravom smislu. Isto tako se nadamo da ćemo iz godine u godinu rasti. Naravno da je važnost ovog festivala iz nekoliko aspekata zapravo. Jedan od njih je period u kojem se odvija manifestacija, to je početak veljače, zapravo to je izvan sezonsko vrijeme gdje se na ovaj način poboljšanjem ili oformljivanjem jednog turističkog proizvoda koji se tiče i gastronomije, na taj način zapravo se poboljšava, kažem, ukupna turistička ponuda, a isto tako se na neki način putem takve jedne ponude može privući i određeni broj gostiju. Za sve posjetitelje bogat i zanimljiv gastrozabavni sushi program održava se sve do nedjelje. Ove godine kako je program zaista bogat, dijeli se na stručni i javni dio. U petak i subotu se događa većinom taj stručni dio koji je podijeljen opet sad na više nekakvih frakcija, ali najvažnija je priča da je ove godine master šef Nagasuchi, dakle japanski master šef, odlučio napraviti poseban ručak za medije naše, dakle hrvatske i strane, u kraljevskim vinogradima gdje ima poseban jedan program i on će tu demonstrirati sve svoje vještine. A centralno događanje je naravno u subotu za javnost na Narodnom trgu u jutarnjim satima u 11 sati i na forumu demonstracija japanskih borilačkih vještina u izvedbi zadarskih klubova. A ajmo reći da je u stvari glavno događanje u stvari u Arsenalu i svi dan u subotu na večeru s početkom 20 sati, gala večera sa degustacijom svih tih specijaliteta od tune, Maguro Kaitai show, dakle rezanje tuna na japanski tradicionalni način i koncertom japanske jazz pjevačice koja nam dolazi iz Berlina i našeg Žaka Holdega. Stoga, ako volite tunu, japansku kuhinju i vrhunska hrvatska vina, ovog vikenda obvezno posjetite Zadar i Zadarsku regiju. Dobrodošli u Život uživo. Evo, čuli ste i vidjeli ste. Šta vi kažete, gospodin Miro, na ove delicije, tune i ostali stvari? Ja volim ribu i premda za suši nisam baš oduševljen, neke stvari su u redu. Je vam ovaj mladoliki izgled koji dan danas imate i rekli ste da ste nastupali nedavno i na tom teniskom 75+ reprezentaciji seniorskoj. Jel vam supruge tu malo pomažu ipak? Imali ste nekoliko supruga, jel vam one kuhaju ovako fino i dobro? Pa da, uglavnom sve su voljele ribu, tako da se riba u mojoj kući jede. Ja sam još i od djetinjstva kod kuće u Zagrebu naviknuo se na ribu i to mi je omiljena hrana. Spominjali smo brojne nastupe, brojne možda čak i hitove, ali jedan hit je meni osobno ostao jako drag u mojoj mladosti, jer tata ti me voliš ili tata ti me voliš. Ja sam imao tu singlicu, ja sam je nebrojeno puta puštao. Tad nije čak bilo baš ni kazetofona, više oni magnetofoni, rijetko je ko to ima, bilo je skupo. Ta pjesma s vašim sinom, jel kako došlo do toga? Da, ona je izašla negdje 71. godine, kad je on imao 8 godina. I to smo snimili tu u Zagrebu prilikom jednog našeg dolaska u Zagreb iz Pariza, jer živjeli smo tada u Parizu i on je tamo išao u školu. Ali eto, ja sam čuo tu pjesmu, na brzinu sam napravio ovaj tekst i tako da smo to snimili. I pjesma je postala hit, zaista možda moja najprodavanija ploča u karijeri. Krasno. Da, 60.000 primjeraka je prodano. Zato je meni ostala u sjećanju. A ovdje imamo nekoliko godina kasnije, isto desetljeće ako se ne varam, je li tako? Da, to je 75. godine. Mm-hmm. Pjevao sam u rock operi Gubecbek u prvoj postavi, znači na premijeri. Branko Blače kao Gubec, ja ovdje kao njegov nećak Đuro Mogajić upućujem evo Gubcu molbu da mi dozvoli da se vjenčam sa Janom Josipom Lisac. Idemo dalje, samo u ovu noviju povijest gdje ste se okušali u svim mogućim nevjerojatnim stvarima. Jedno od njih je ovaj moderni plesov, je li tako, što su na televizijama sada? Ples sa zvijezdama. Da, ples sa zvijezdama, to sam obavio prije 3 ili 4 godine.
i imao sam jako dobru prekrasno partnericu, Mariju, koja me naučila plesati neke stvari. Ja sam mislio da znam plesati, znate, ali onda sam ustanovio da mi još puno fali. I za kraj još ali, jedna fotografija. Eto, za kraj je to, aha. Lijepa slika mog susreta sa mojim omiljenim pjevačem, Tomom Jonesom, prilikom njegovog koncerta u Zagrebu. Eto, tu smo se upoznali malo i popričali. Nisam nikad mogao misliti i sanjati da ćemo se sresti. Da ćete se sresti. Da. Za kraj smo pripremili jedan spot koji zapravo govori o vašem životnom putu. Moja muzika, riječ dvije o tome i idemo na spot. Može. To je pjesma koju je Marko Tomasović napisao za mene. Tekst, ako ga bolje poslušamo, govori upravo o mom životu sa muzikom. To je moj way, my way, na moj način. Hvala vam lijepa, bio je to Miro Ungar. Stvarno smo prošli na brzinu cijeli vaš život. Hvala vam puno što ste bili gost. 60 godina. 60 godina, da. Vidjet ćemo se uskoro, dakle, u travnju, kada ćete službeno slaviti 60 godina karijere. 9.4. komedija. 9.4. komedija, eto ga. A sada idemo na, dakle, moja muzika, spot koji govori o vašem životu na vaš način. Proveli smo godine, zajedno smo živjeli, nismo se jedno drugog odvajali. Rasli smo i skupa sreću dijelili, u svom svijetu samo maštali snovima za koje smo se borili. Kao more nemirna, moja prva ljubav, prva strast. Kao dijete poštena, kao zvijezda blistava, to je bila moja muzika. Proveli smo godine, iste ljude voljeli, ona i ja kao braća, kao susjedi. Rasli smo i skupa nastali, kroz vrijeme i odrastali, i drugi su u nama se prepoznali. Kao more nemirna, moja prva ljubav, prva strast. Kao dijete poštena, kao zvijezda blistava, to je bila moja muzika.
I dalje ste u emisiji Život uživo. Evo, vidjeli smo, pratili smo našeg gosta Miru Ungara, prekrasan spot za kraj ovog našeg razgovora. A mi sada slikom opet idemo uživo kod Harija Kočića u Split. Tamo se naša splitska ekipa i dalje javlja sa promocije prekrasnog časopisa studentskog koji govori o književnosti. Hari, sigurno imaš neku novu gošću, ako se ne varam. Tako je, ne varaš se. Nalazimo se još uvijek u klubu Zona i još uvijek govorimo o časopisu The Split Mind. Međutim, umjesto urednice sada govorimo s jednom gospođom koja zapravo piše za taj časopis. Pa mi je čast pozdraviti gospođu Nadu Vučičić. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Mreže TV. Dobar dan i vama, pozdravljam gledatelje, sve i slušatelje. Evo, zanimljivo je za vas zapravo da ste vi u isto vrijeme i slikarica i pjesnikinja. Pa pomaže li vam slikanje pri pisanju pjesama i obrnuto, pomaže li vam pisanje pjesama pri slikanju? Umjetnost je čudna. Uvijek, meni barem, pjesma i pokrene emocije za koje ne pronađem riječi. I onda dođe savršeno kisti boje, tako da zapravo moje slike nadopunjuju moju poeziju, moje pisanje, i moja prva zbirka se zove Poezija riječi i boje, koja je oslikana poezija zapravo. Evo, ovdje smo na predstavljanju časopisa The Split Mind, koje još uvijek nije počelo, malo smo uranili. Što mislite o tom časopisu i čitate li ga redovito? Pratim ga već dosta duže vremena, mislim da su mladi izvrsni, ne samo oni koji izdaju časopis, nego inače naša omladina. Smeta me što su samozatajni, bojažljivi, i smatram da bi zapravo stariji trebali se puno više zabaviti njima, malo ih ohrabriti, otvoriti im puteve, pokazati, ne kritizirati previše, nego pomagati. Jer zapravo moj moto je učenje, čitanje i obavezno dijeljenje, tri najljepše riječi koje čovjek može dati. Evo, gledate na rad naših mladih, evo kažete samozatajni su, ostali hrvatska kultura u dobrim rukama s ovom novom generacijom? Pa mislim da nismo na lošem putu, ima tu zaista dosta ljudi koji pružaju nekakve šanse mladima. Ja koji put se ono kažem znam naljutiti, ali nikad se zapravo ne ljutim kad u nekakvom natječaju piše do 35 godina. Mislim, koliko god nama starijima bilo žao, da bi trebalo puno više takovih natječaja i po školama i po osnovnim školama i raditi s njima ti svi pjesnici, svi ti pisci. Mislim da bi trebali zapravo češće u škole i na fakultete, pa čak i sami da traže. Evo, možda se čuti od naših političara, često kažu, a kultura dolazi zadnja, prvo se mora uložiti u gospodarstvo da bi se zaradio novac, da bi se uložilo u kulturu. Međutim, zaboravljaju da zapravo jedna kuna uložena u kulturu može se stostruko vratiti nazad financijski. Mislim da naši političari svoju djecu pošalju vani jer imaju toliko novaca i s time misle da su zadovoljili sve ono što bi trebali. Kultura je prva, ako čovjek nije kulturan, onda nema ni napretka ni u industriji, ni u nekakvim drugim poljima, ali mi biramo političare, ja to uvijek kažem, pa nešto i nama znači fali, nedostaje. Trebamo malo više razmišljati kod biranja koga biramo i šta od njega očekujemo. Eto, čini se jedan zatvoreni krug. Da. Za kraj, da mi zatvorimo krug ovog našeg javljanja, pripremili ste vam jednu pjesmu, ja ću vam pridržati mikrofon, a vi nam je pročitaj. Tijelo je dnevnik pamti. 208 kostiju zapis nose i pokoja tome pridodana. Noge teške vuku otisak svih prošlih cesta i dana. Tišine zvukom raslojene, svjetla zapaljena bez znanja, položaj fetusa i blagost zore, srca motor uzmrmljanja. Često je majstor bio nedostatan da popravi dotrajalo svega, pa onih 17 mišića potrebnih za osmijeh otkup su bili za ostajanje umjesto bijega. Sve piše u dnevniku koži, i tuge, i radosti, i san. Svijet ide kuda ide, zora sviće, noseći novi dan. Izvrsno, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala, zahvaljujem.
Poštovani gledatelji, evo uz poeziju se zapravo večeras iz Splita opraštamo od vas. Nadam se da ste uživali, nadam se da smo vas možda i motivirali da sjednete i napišete jednu pjesmu, priču i operu, zašto ne. Srdačan pozdrav, Zagrebe, vraćamo se tebi. Hvala ti lijepa, bio je to Hari Kocić iz Splita sa jedne prekrasne promocije kulturnog časopisa studentskog, a mi se sa jedne umjetnosti prešaltavamo na drugu. Naime, sa mnom ovdje u studiju je i Ivan Zak. Dobar ti dan, Ivane. Dobar dan vama i svima koji gledaju Mrežu TV. U životu uživo volimo, htio sam reći, zapošljavati, ugošćavati krasne goste, umjetnike, tako da nam je drago da si došao. Ja uvijek volim početi od početka, znači od neke tvoje rane mladosti. Kad si zapravo počeo sa svirkom i čini mi se da je to bila gitara, ako se ne varam, jel da, kao instrument? Je, bila je gitara, u pravu ste, tada sam imao 6 godina i zapravo sam imao veliku sreću da sam već sa 6 godina znao. Znači to je bilo ovako nekako, jel? Je, otprilike tako nekako, nisu mi ni prsti mogli gore do 6. žice, toga se sjećam još dan danas i kad sam išao na prve tečajeve gitare. Jedva sam je uhvatio, da, otprilike kao bas veliki, akustični. Krasno. Nakon toga bile su i nastupi na određenim sigurno priredbama i festivalima i kako je zapravo započela onda ta neka karijera? Znam da je, što se tiče godine, neka prelomna bila za uspjeh 96. ali nešto prije ovako. Ma, da spomenem. Ma nije, puno kasnije, mogu reći da puno kasnije. Mm-hmm. Ali mogu reći da sam od 6. godine, kad sam znao šta hoću, živio sam glazbu svaki dan i onda ne biraš niti mjesto, niti vrijeme, gdje god možeš pjevat, pjevaš. Tako sam je bilazio tada još festivale, amaterske festivale gdje sam se natjecao, pa sam, kad bi pobjedio, to mi je puno značilo. Prvu pjesmu sam snimio sa nekih 16 godina. Izuzetno rano. Rano, da, i tada sam imao i prvi bend sa kojim sam djelovao lokalno. Znači, glazbom se bavim od rođenja, kako se ono moglo bi se reći. Može reći. Znači, s glazbom od rođenja, ali evo, sad bi rekao završetak, naravno da nije završetak, ali jedna prekrasna kruna u karijeri je sljedeći predstojeći koncert 11. veljače, ili tako? Pa je, tu ću pokazati svojim fanovima sve ono što sam radio do sada. Zato to i radim. To je za mene najveći izazov do sada. Naravno, Arena Zagreb je za svakog glazbenika najveći izazov, jer veći prostor ovdje ne postoji. Mi ćemo za taj koncert, ako se slažete, podijeliti 3 puta po 2 karte, poštovani gledatelji. Tko se prvi javi u inbox Mreže TV, Facebook inbox Mreže TV, dobit će 3 puta po 2 karte i pošto je to ipak, jel tako, romantičan koncert, nadam se da će vjerojatno biti parovi, da će tu biti ljubavi puno. Sigurno, jer koncert je bit će u znaku Valentinova, pošto je 14. Valentinova, ali ja sam svoj koncert htio napraviti na subotu iz razloga da bi moji fanovi iz daljih gradova mogli doći, iz susjednih zemalja koji su mi pisali na Facebook. Tako da sam ipak radi odabrao subotu, a i mislio sam na one mlađe fanove koji idu u školu. Tako. Možda i vama to nije loše, ćete na stvarno Valentinovo možda biti sa nekom dragom osobom. Možda nije to tako pa, loše. Kod mene je to sve neplanirano, kod mene se to nikad ne zna, sve u zadnji čas radi. Sve u zadnji čas. Dobro, ali imate taj datum 14.2. zapravo pa za sebe. Nešto se možda. Možda ću čak i svirati i taj datum. Ajoj. Ništa, dalje dijelimo 3 puta po 2 karte za koncert Ivana Zaka 11. veljače. Dakle, to je krasan jedan valentinovski koncert u Areni Zagreb. A mi sada idemo slikom i tonom, nadam se, opet na Zvjezdarnicu. Tamo nas očekuje vesela ekipa Mreže TV na čelu sa Ninom, ali mislim da su mi nekakvu spačku spremili, no ajmo vidjeti o čemu je riječ. Zlatko nije spačka, nego iznenađenje. Samo ja mislim da baš i nemam previše sreće sa nebom. Sada ćemo vidjeti kada moj sugovornik namjesti teleskop. Nina, je li magla? Pa onako, magla je, oblačno je, nije previše hladno, ali... Pitat ću ja najbolje mog sugovornika, to je Ivan Romštajn, znanstveni suradnik. Oho! Našli smo
Oho, našli smo. Našli smo mjesec, međutim mjesec nam je nažalost iza oblaka. Ne možemo ništa vidjeti, da. Ne možemo ništa vidjeti iza oblaka. Večeras je dosta loše vrijeme, pa nećemo moći promatrati. Ako se razvedri kasnije, možda nešto vidimo. Večeras ono najbolje što se vidi je mjesec i planet Venera nisko na jugozapadu. Dobro, recite mi molim vas, kako da mi znamo kada je dobro onda doći u zvjezdarnicu gledajući u nebo da možemo vidjeti i što možemo vidjeti točno na nebu? Pa bitno je da bude vedro. Znači kad izađete navečer, kad pogledate ako se vide zvijezde, ako nema oblaka, ako vam je zvjezdano nebo otvoreno da možete vidjeti zvijezde, dođite svakako kod nas ovdje na zvjezdarnicu. Mi smo otvoreni od utorka do petka od 20 do 22 sata i možete pogledati. Sad ovisi što ćemo vidjeti, ovisi iz dana u dan, znači kako se mijenjaju položaj mjeseca, planeta. Recimo sad sljedeći prilike jedan dana je vrlo povoljno recimo za promatranje mjeseca. Venera će se vidjeti sve negdje do kraja ožujka. Jupiter je negdje početak sredina travnja, onda Saturn je lipanj i tako. A od ovih dalekih objekata u svemiru, galaktika, maglica i slično, to je ovisi ono o godišnjim dobima koji se objekt vidi. Međutim, problem je ovdje iz Zagreba zbog svjetlosnog onečišćenja. Ne možemo vidjeti ove objekte slabijeg sjaja, odnosno vide se kao relativno blijede mrlje. Ne možemo vidjeti puno detalja kao ono što se vidi na ovim spektakularnim fotografijama sa velikih teleskopa ili sa ovih svemirskog teleskopa, recimo svemirskog teleskopa Hubble. Dobro, ali ovaj krasan teleskop ipak može puno toga. On je veliki, ali vidim da sve što s njim radite, radite strojno. Da, to je računalna je kontrola teleskopa. Jednostavno postoji baza podataka. Izaberemo objekt koji želimo, znači bilo da se radi o planetu, mjesecu, galaktici, dvojnoj zvijezdi, kuglastom skupu, otvorenom skupu, znači bilo koji objekt u svemiru koji nas zanima, ukucamo unutra, znači objekt koji želimo promatrati, teleskop se sam okrene na njega. Znači bitno je da je dobro ono vrijeme u kompjutoru namješteno i pogodit će ga točno, namjestit će ga da možemo pogledati. Astronomija je znanost, ima mnogo grana i spomenuli ste bili u našem ranijem razgovoru nešto vrlo interesantno, a to je da danas se u biti u svijetu okupljaju timovi ljudi, znači ne natječu se zemlje, već se okupljaju najbolji ljudi i onda stručnjaci rade u jednoj od tih grana astronomije. Da, zbog kompleksnosti astronomije, znači što je pokriva razna područja i širine svih tih područja koje su unutar astronomije, jednostavno pojedinac više tu ne može nešto puno napraviti u znanstvenom smislu. Tu jedino se može uz pomoć međunarodnih timova se dogovore, znači zakupi se vrijeme na teleskopima ili se pišu dakako projekti pa se dobije vrijeme na ovim teleskopima najvećima, recimo ovim na Kanarima od 10 metara što je najveći, uskoro za kojih 6-7 godina će biti puno veći od tog teleskopa online, tako da ćemo na taj način se zapravo dolazi danas do tih vrhunskih otkrića, tih znanstvenih otkrića, do tih novih koraka u astronomiji. Hvala vam lijepa. Zlatko, ja se odmah bilježim sljedeći put za live da me vodiš u svemir sa letjelicom. Može turistički let, ovo je sad što koriste malo moćni ljudi od mene u svijetu. Može, Nina, a do tada smo ti ja osuđeni na ovakve nekakve gadžete ili eventualno na zvjezdarnicu. Sigurno ćemo se među prvi voditeljski par ćemo mi biti koji će se, nadam se, prijaviti za nekakav izlet u stratosferu gore, ako si za... Evo, to je bila Nina iz, kako mi to popularno znanstveno kažemo, Popovog Tonja sa zapravo Zagrebačke zvjezdarnice. A mi smo i dalje u razgovoru sa Ivanom Zakom. Ivane, još jednom dobro nam došao u emisiju Život uživo. Podijelili smo tri puta po dvije karte i već je to gotovo. Evo, tu su se javili prvi ljudi. Dakle, prva je bila Mija i to Bilo Grević. Kaže, prijavljujem se za karte za koncert Ivana Zaka u Areni. Zatim drugi koji je uspio dobiti tri puta po dvije karte je Tomislav Konosić. Pozdrav, javljam se u vezi karata za koncert Zaka. I treća je Nataša Hegol-Vidačić.
Ja želim ulaznice sa smješkom Nataša Vidačić iz Velike Gorice. Evo, čestitam sretnim dobitnicama i dobitniku, tako da vjerujem da će uživati na tom koncertu 11. Ja ću dati sve o sebi da uživaju i drago mi je što općenito postoji dobar interes. Dobar interes. Za koncert. Ja smijem pitati, je li to onako loša karma ako pitam kako ide to što se tiče ulaznica? Super, jer je ostao još manji broj ulaznica, tako da, a i 11. Jer, je već i blizu. Jer to onaj najveći dio arene ili ste smanjili zbog velike pozornice, ne, kako ste evo, to... Evo, otvorene su i zadnje tribine danas, tako da je interes zaista dobar, jer nismo htjeli da se ljudi gužvaju na parteru i donjim tribinama. Išli smo nježnije, mislili smo da će nam to biti ok, dovoljno, malo skromnije, ali evo interes je... Lako se pomakne bina pa natrag, a tvoj backstage će onda biti nešto manje. To nije problem, pa, nadam ja se. Ja ću se snaći lako. Jesi li ti od onih svjetskih zvijezda? U principu je nezahvalno kad ljudi dođu pa gledaju koncert s leđa ili sa strane. Mm-hmm. Zato je bolje da su otvorene i gornje tribine, da šta bolje dožive taj spektakl, jer ću dati sve od sebe da to bude dobro. Pozornicu ću dijeliti sada 28 glazbenika. Genial. Sa nekima sviram i prvi puta, tako da su probe intenzivno svaki dan. Bit će tu i gosti iznenađenja, već su spomenuti, pa ću te ja isto pitati za njih. Pa kakva bi to noć bila, moja najveća noć glazbena u životu, pa da nemam svoje glazbene suradnike neke. Tu će biti naravno tamburaški sastav Begini, šta već fanovi znaju, da im već dugo radim pjesme. Ja ih gledam kao svoj sastav. Onda Neda Ukradensa, koju sam snimio veliki hit prije nekih 6-7 godina već ima. Imali smo veliku uspješnicu Tetovaža za koju smo primili nagrade u susjednim državama širom diljem cijelog Balkana i do Bugarske čak. Genijalno. Tako da tu će biti moj veliki prijatelj, ja ga uvijek volim zvati mentor kad se vidimo, jer zaista je on to bio u početku, a to je moj prijatelj Mati Bulić. I evo, ovo još nije nitko čuo do sada, bit će i tu moj cijenjeni kolega pjevač iz Opće opasnosti Pero Galić, koji će mi se pridružiti na njoj pjesmi. Odlično, da, to će biti pravo iznenađenje. Mate Bulić, koliko znam, je dosta jak u dijaspori, hoćeš li ti tim putem ili si već krenuo? Pa to ja, ne znam, moram priznati. Često se i sretnemo u dijaspori, doduše ja imam možda 4-5 koncerata godišnje u samoj dijaspori kad su te naše dvorane u pitanju Hrvatske noći. Ali uvijek se gore negdje vidimo. Da. Što se tiče dakle same arene, imaš li neke posebne pripreme, da li fizičke, da li psihičke, ili jednostavno uživaš u glazbi i nosite te klasične pripreme koje imaš sa svojim pa, evo, naravno, sada glazbenicima? Naravno da postoji dodatni adrenalin, jedno dodatno uzbuđenje koje do sad još nije bilo prisutno, jer to je ipak prva arena. Onda je često x puta u šali kažem svojim suradnicima kad budu u panici oko nečega, onda kažem šta vam je, pa to je tek prva arena. Tako je. Ali eto, u principu tako treba gledati na stvari. Nije to za mene tehnički ništa novo, ali ipak moj malo solistički koncert, da, solistički prvi kao takav koncert, na primjer sa svojim bendom sam svirao u Ljubljani na trgu pred 14.000 ljudi. Tako da imam ja sa svojim glazbenicima već iskustava što se tiče velikih stageva, takve svirke, ali ovo prva solistička arena, ipak prva arena i postoji dodatno uzbuđenje. To se pamti. A mi ćemo sada malo napraviti jednu kratku pauzicu sa reklamama, onda se odmah vraćamo uživo u studio emisije Život uživo. I dalje smo u emisiji Život uživo. Evo, sa mnom je Ivan Zak u studiju. Podijelili smo 3 puta po 2 karte za koncert u Areni 11. ovoga mjeseca. Ljubavni koncert, naravno, pred Valentinovo. Biće to prekrasno, prepuna Zagrebačka arena. Pričali smo, dakle, o tom koncertu, ali isto tako treba spomenuti i zadnja 2 albuma studijska, dakle, Bolja od najbolje. Sigurno je tu iznjedrio puno, puno dobrih skladbi, ali i puno energije trebalo da se to sve napravi. Je, pa album Bolja od najbolje i sama pjesma Bolja od najbolje mi je donijela u životu puno dobrih stvari po glazbenom pitanju. Desile su se preko noći velike stvari. Godinama čekaš da ti se desi neki hit, pa sad je ovaj, pa sad nije. I onda 2011. kad sam napisao Bolju od najbolje, to je bilo, nastalo je opće ludilo. Pozivi za koncerte diljem cijele lijepe naše, Slovenije, Bosne i Hercegovine, pa i u dijaspori. I taj album je doživio zlatnu tiražu
kao i kasnije evo album koji je izašao 2015. Usne varane. Mm-hmm. To ti je sve jedan dodatan motiv da budeš, da dalje radiš glazbu bezkompromisno, onako najbolje kako osjećaš, jer to fanovi uvijek prepoznaju. Znači u tom smjeru treba samo zapravo nastaviti. Moraš tako slušati da? Samo sebe i to je to. Da. Da li je bio neki osjećaj kad je došla ta pjesma Bolja od najbolje? Da li je neki unutarnji osjećaj možda nešto govorio? Je, odmah. Ja sam znao kad sam demo snimak napravio i sa bendom kad sam došao u vježbaonu, kad smo svirali pjesmu, oni su se od mene iznenadili, pitali su ko ti je napisao tu pjesmu. Da. I tako da kod demo snimke smo odmah to nekako tu energiju, tu vibru prepoznali. Pjesma čim je izašla imala je u par dana nenormalne klikove. Znači tu je došlo do ono, kako bi rekli, procesa sazrijevanja umjetnika i glazbenika, je li tako? Tako to ide, kad čovjek se s nečim bavi pa se nekad nađe prije, nekad kasnije. Tražiš se godinama, tražiš neki svoj stil. Naročito danas kad postoji hrpa izvođača. Kako nekadašnje vrijeme imalo svoje prednosti i mane, ima i današnje. Nekad je pjevač doslovno, kako mi stari menadžeri znaju reći, otišao je na 5 televizija na području cijele bivše Juge i bio je popularan. I gotovo, da. A danas u moru izvođača puno je mogućnosti više i naravno puno nas više ima, puno ima medija i puno je možda i teže doći do izražaja nego nekada. Zaglušenje informacijama. Da. Mi imamo za kraj spot Da si tu, star samo 3 dana. Evo, riječ dvije o spotu i da ga onda pogledamo. Pa da, evo, to je pjesma koju sam napisao prije neka dva mjeseca. Pjesma u kojoj strašno vjerujem, osjećam da ima jednu posebnu vibru i energiju, i vidim po klikovima u 3 dana koji su zaista stvarni. U 3 dana se to stvarno odmah prepozna i vidi po komentarima mojih fanova. Pjesma koja mi je izuzetno draga, nakon mojih, kad sam zadnju uspješnicu po pitanju balada imao, to su bile moje stare pjesme, naučila se me Tko mi te krade, a mislim da je ovo jedan dobar nastavak, samo je u potpisu ipak drugačija pjesma, ali se čuje moj rukopis u pjesmi, moj potpis, ali mogu reći da je potpuno drugačija balada od mojih dosadašnjih. Hvala te lijepa na gostovanju, hvala lijepa za 3 puta po 2 karte, poštovani gledatelji. Bio je to Ivan Zak, pogledat ćemo ovaj 3 dana samo stari spot Da si tu. Često te trebam, da s tobom dišem do kraja i da mi budeš tu, kad sve nade potonu. Da me dižeš do neba, kad mi to najviše treba i više nego što bi bilo normalno. Da si tu, kad svi mi leđa okrenu i kada me loši dani dotaknu i mogu sve izgubiti, jer imam sve kad mogu tebe ljubiti. Da si tu, kad svi mi leđa okrenu i kada me loši dani dotaknu i mogu sve izgubiti, jer imam sve kad mogu tebe ljubiti svaki dan. Se boje, ti nosiš sreću za dvoje, uz tebe veća je, uz tebe tuga sreća je. Ti me dižeš do neba, kad mi to najviše treba i više nego što bi bilo normalno. Da si tu, kad svi mi leđa okrenu i kada me loši dani dotaknu i mogu sve izgubiti, jer imam sve kad mogu.
si tu kad svi mi leđa okrenu i kada me loši dani dotaknu i mogu sve izgubiti jer imam sve. Kad mogu tebe ljubiti svaki dan. Vidjeli ste prekrasan spot Ivana Zaka, a mi idemo na posljednji prilog u današnjoj emisiji. Naime, uspješna zagrebačka tvrtka za razvoj igrica i to za pametne telefone, nedavno je preselila u prostor veličine preko 1600 kvadrata. Prekrasno uređeni prostori osmišljeni su do u detalja kako bi kreativci imali jedno okružje gdje mogu biti još kreativniji, ali i dobivati još pametnije ideje za razvoj novih igrica. Bila je tamo Maja Huzjak. Zaposlenici vrijeme provode u ugodnoj i kreativnoj radnoj atmosferi. Razni motivi igrica, kuhinjska polica u obliku zmije i sneka, ormarići u kuhinji koji izgledaju kao blokovi iz arkanoid igrice, ono je što čini radni prostor nanobitovih zaposlenika. Osnovni koncept uređenja je bio taj da posvetimo veliku pažnju radnom prostoru, ali da posvetimo veliku pažnju dijelu za odmor i za zabavu zaposlenika. S obzirom da imamo klizno radno vrijeme, s obzirom da imamo casual srijede, s obzirom da imamo dugačku pauzu. Puno računa smo vodili o tome da imamo različite prostorije gdje se zaposlenici mogu onako sasvim isključiti od posla i na neki način resetirati kako bi poslije pauze ponovno mogli krenuti raditi. Ured ima i više prostora za razonodu, a na donjem katu je i soba za stolni tenis. Imamo nekoliko soba za igranje, to su nam virtual reality soba, soba sa PlayStationom, zatim imamo za ove zaposlenike koji vole nešto malo aktivniji odmor, imamo ping pong sobu, to je nekako neizostavna soba za velike IT kompanije. Zatim imamo dnevnu sobu koju zovemo Pac-Man zona. Tu smo puno brige posvetili tome da zaposlenicima bude onako zaista ugodno, da izgleda kao neka dnevna soba i tu održavamo interne edukacije zaposlenika. Nakon posla tu zaposlenici ostaju pa imamo nekakve filmske večeri, karaoke večeri i slično. Dvije prostorije opremljene su igračim konzolama, a nasuprot njih su i dvije manje Skype sobe. Imamo nekoliko soba za razgovore za posao koje su uređene da budu što ugodnije našim kandidatima koji nam dođu na razgovore. Imamo nekoliko soba za Skype intervjue i općenito za Skype razgovore koje vodimo i čak smo stavili nekoliko soba koje služe za telefonske razgovore naših zaposlenika da ne moraju onako telefonirati među drugim zaposlenicima ako se radi o velikim uredima, velikim open space-ovima i za nekakve određene poslovne razgovore. U našem bivšem uredu, tamo nas je bilo onako puno u puno manjem prostoru, se dogodilo to da su ljudi dosta često telefonirali onako po hodnicima i slično i kada smo uređivali prostore smo vodili brigu o
apsolutno svemu, pa nam je pao i taj dio na pamet. Prostori za rad vrlo su jednostavni i osmišljeni kao mjesto gdje se zaposlenici mogu odmoriti. Ovaj tiju dio zovemo Pac-Man zonom, to nam je baš naša dnevna soba, naš trg gdje se okupljamo kada imamo različite najave nekakvih velikih stvari koje se na nobitu dešavaju. Tu održavamo interne edukacije zaposlenika, vodimo teh i art tokove. Art tokovi su interne edukacije za naše ilustratore, grafičke dizajnere, dizajnere korisničkog sučelja, dok su teh tokovi interne edukacije koje se provode za programere i za testere. Na drugom katu su open space-ovi, veliki u stvari studiji gdje se razvijaju igre i oni su organizirani prema određenim igrama na kojima rade naši zaposlenici. Tvrtka za razvoj igrica problema s nalaženjem kadrova nema, a broj zaposlenika konstantno se povećava. Trenutno na nam broji 101 zaposlenika, s time da imamo nekoliko zaposlenika u Bukureštu i u Budimpešti u našim novootvorenim uredima. Ovdje u Zagrebu imamo 93 zaposlena i oni rade ovdje na dva kata na 1650 kvadrata. Imamo veliki broj artista, to su dizajneri korisničkog sučelja, ilustratori i grafički dizajneri koji rade cijelu ovu art priču oko naših igara, a uz njih imamo content team koji radi kreiranje sadržaja za naše igre. Cijeli projekt uređenja trajao je 3 mjeseca. Zaposlenici su strašno sretni sa uređenjem, jako im se sviđa, pogotovo ovaj dio gdje provode slobodno vrijeme. Najpopularnije je naravno kuhinja i blagavaona, tu se ljudi na početku pauze onako nađu svi zajedno i sa prvog i sa drugog kata i tu se puno družimo. Nakon uređenja zajedničkih prostora u kojima se zaposlenici mogu družiti, piti kavu i pohađati predavanja, tvrtka za razvoj igrica zasigurno ima zadovoljne i sretne zaposlenike. Zadovoljni i sretni zaposlenici sigurno će biti i diljem Lijepe naše kada bi ovakvi uredi bili posvuda. Nadam se, dragi gledatelji, da ste uživali uz emisiju Život uživo. Imali smo pregršt gostiju, pregršt javljanja. Bio je tu Miro Ungar, bio je tu Ivan Zak koji je najavio svoj koncert 11. veljače, dakle ovoga mjeseca u Areni. Dakle, valentinovski, predvalentinovski koncert koji će sigurno biti pun. Imali smo javljanja iz Splita, iz Zagreba, iz Splita sa jednog promocije prekrasnog časopisa The Split Mind i isto tako Nina Ćorić nam se javila iz Zvjezdarnice Zagreb, gdje smo barem malo dobili uvide o tome čime se sve oni tamo bave, pa sigurno, pogotovo vi mlađi, a i stariji, možete otići u Zvjezdarnicu ili u vašem mjestu ili ovdje u Zagrebu i kada je pogotovo vedro, pogledati naše prekrasno nebo, jer ipak je ovo mjesec ljubavi i zato smo malo otišli i prema zvijezdama i prema nebu i tako jednostavno završavamo ovu našu današnju emisiju. Uživajte i dalje uz Mrežu TV, bila je ovo 4. po redu emisija Život uživo.